U tijeku je treći festival drvenih kapela Sankta Barbara, kojim se predstavljaju biseri tradicijske drvene arhitekture Turopolja, Pokuplja i Moslavine. Organizatorica festivala Valentina Badanjak-Pintarić naša je gošća, predsjednica Hrvatske udruge Ars Organi Iscije. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Evo za početak, otkud poticaj za festival drvenih kapela? Pa ja potječem iz Sisačko-moslavačke županije, ja sam Siščanka rodom i u našem kraju, osobito prije Domovinskog rata, uistinu je obilovalo drvenom tradicijskom arhitekturom i nažalost bez puno toga smo ostali u Domovinskom ratu, no međutim zato je drvo dobro podnijelo ovaj potres, pa potres nije uništio sakralnu i tradicijsku drvenu arhitekturu, pa eto upoznavši neke od bisera, kao što ste rekli, sakralne tradicijske arhitekture, osobito onu kapelu u Staroj Drenčini Svetog Ivana Krstitelja, koja je svojedobno obnovljena i lijepo restaurirana, i kad sam vidjela kako to prekrasno zdanje iznutra izgleda, one jesu izvana ljupke i uvijek su na jednom posebnom položaju i mame pažnju, ali ljudi ni ne znaju koja je to ljepota iznutra. I to je bio poticaj da ih uglazbimo i pokažemo ljudima i pokažemo široj publici kakve ljepote smo baštinili. Riječ je zapravo o građevinama višestoljetnima. Tako je, uglavnom su s početka 18. stoljeća, znači preko 300 godina stare, a prekrasne, ove koje su restaurirane, uistinu su, pokazuju koliko je zapravo to naše, taj naš genij u čovjeku veliki značajan bio u to vrijeme, da je znao tako nešto sastaviti i oslikati, ukrasiti, kako bi eto mogao na tom posvećenom prostoru što ljepše i što bolje slaviti Boga. Zaista predivno. Jesmo li tu baštinu na široj razini znali prepoznati i vrednovati onako kako zaslužuje? Desetljećima nismo. Pomalo se budimo, rekla bih. Uistinu neke od kapela koje su restaurirane zapravo su i na europskom nivou primijećene. I ova kapela u Starom Brodu, koja je pred par godina restaurirana, dobila jednu visoku nagradu Europa Nostra, dakle u vrlo visokoj konkurenciji, značajnoj konkurenciji na nivou Europe primijećena je i nagrađena kao jedno od uistinu posebnih dosegnuća naše restauracije. Tako da većina kapela su spašene od urušavanja, rekla bih, a neke su i zaista vrhunski restaurirane. Kakva je akustika u drvenim kapelama? Intimna, drugačija. Nije kao naravno u zidanim crkvama gdje sve odjekuje, gdje ona hiperakustika na koja je opet posebna i lijepa. Ovo je puno intimniji prostor i ima jedan, pogotovo za vokalni ansambl, što sinoć vidjeli u jednoj od kapela koje podhitno trebaju naše zalaganje i našu pažnju. To je ova kapela u Ceru Letovaničkom, koja je zadržala, zapravo ima onaj tradicionalni pod i u izvornom je potpuno stanju i ima prekrasnu akustiku baš za vokalne ansamble. Festival je počeo pretprošle nedjelje, traje do srijede. Kakva su iskustva, jeste li zadovoljni? Jako smo zadovoljni. Ja osobno kao umjetnička ravnateljica i producentica mogu reći da mislim da je ovaj festival, već 15 godina radim festivale i već u tih 15 godina Hrvatske udruge Ars Organi Iscije obišli smo cijelu Banovinu, cijelu Sisačku biskupiju sa međunarodnim orguljaškim festivalom Ars Organi Iscije, sa Zrin festivalom. No međutim, ovaj festival drvenih kapela izazvao je od prve godine, ovo je treći, toliko pažnje, toliko ljudi je zainteresirano za taj program i kapelice jesu male i one se jako napune brzo, 30-ak ljudi i tu je već gužvica. No međutim, uvijek je taj šušur oko njih, mislim da je zaista tajna u kapelama. Ljudi su stvarno zainteresirani, vidimo po tome koliko se prati na YouTube-u, jer sve koncerte streamamo i prenosimo uživo. Stvarno pun pogodak. Što posjetitelji mogu čuti u srijedu, dakle i gdje točno?
U srijedu smo u Brestu Pokupskom, to nije prvi put da smo tamo. Naime, festival Sankta Barbara dobio je ime upravo po tome što odvija se u dvije županije, u dvije biskupije, Sisačkoj i Sisačko-moslavačkoj županiji, Zagrebačkoj županiji, Sisačkoj biskupiji i Zagrebačkoj nadbiskupiji, a na oba prostora imamo po jednu kapelu Svete Barbare. Jedna je u Velikoj Mlaki, tamo uvijek već tradicionalno započinjemo. Ove godine smo odlučili završiti u Brestu Pokupskom gdje imamo prelijepu kapelu koja je zapravo novo izgrađena. U Domovinskom ratu ta je kapela nažalost potpuno uništena, no stanovnici su uspjeli spasiti ono što je bilo, što čini i danas najvrijedniji dio sakralne baštine Sisačke biskupije, a to je onaj inventari, oltari iz 17. stoljeća. I to je sve sada još uvijek u toj kapeli i tu ćemo slušati prekrasan program harfa i violina, odnosno flauta, Tamara Coha-Mandić na flauti i Dijana Grubišić-Čiković na harfi, prekrasan program, suita antik, zaista nešto opet za publiku koja želi doživjeti u tako jednom intimnom, lijepom prostoru klasičnu i staru ranu glazbu. Ali ovo što ste rekli, prostor je malen, nestane mnogo ljudi, imate i stream uživo, međutim to ne treba ljude odbiti od toga da dođu na to mjesto, dakle lijepo se čuje i izvan crkve. Lijepo se drvo lijepo propušta, evo baš i znate što, zapravo puno ljudi, kako su sad i mjere i moramo se držati ograničenja, i dosta ljudi zapravo dođe i ostane okolo, jer je svježe, ima zraka, može se biti bez maske, a sve se čuje, jer drvo propušta. Tako da zapravo publika nekad više, nekad se prošećem okolo za vrijeme koncerta da poslikam koliko publike ima zapravo okolo, jer puno nas je u kapeli, ali puno nas ima i vani. Tako da svi su pozvani, naravno, neka dođu. Koliko takav festival može biti poticaj za razvoj kulturnog turizma i upoznavanja turista, evo, s tako lijepim dijelom naše kulturne baštine? To je svakako jedan od ciljeva, da se i ovo prekrasno Turopolje, koje je zapravo centar, recimo, nekako tradicijske drvene arhitekture, jer je ipak odatle taj hrast kojim su gradili te naše krasne kapelice, pa i cijela Pokuplja i Moslavina gdje još uvijek imamo te baštine drvene koje uistinu posebna. To je nešto po čemu se mi razlikujemo od drugih. Svuda ima tradicijske drvene arhitekture, ali naša je naša i drugačija. I mogu vam reći da je to jako dobar način kako privući turiste. Pogotovo, pazite, Pleso je toliko blizu Velikoj Mlaki i zaista jedan takav, ja čak pomalo razmišljam i dajem ideju okolo da otvorimo, da napravimo neki interpretacijski centar tradicijske drvene arhitekture u Velikoj Mlaki, jer treba tako nešto. To ljude uistinu privlače. Pa dovoljno je podatak da mi evo u Japanu imamo, ja pozdravljam gospodina Edu koji nam je to uspio sve organizirati, imamo vrlo zainteresiranu mrežu publike, ljudi zbog kojih smo morali streaminge točno označiti kada zapravo počinje, da imamo odbrojavanje, da se oni se dižu, to je sasvim drugo, dakle vremenska zona, i prate live naše streaminge baš iz drvenih kapela. Koliko ih to zanima, koliko su oduševljeni. Da, ponekad se čini da čovjek mora otići izvan Hrvatske u neki posjet da bi zapravo vidio kako nas ljudi doživljavaju. Da, ljudi su puno više oduševljeni nama nego što smo mi sami oduševljeni sobom. Sad spomenuli ste ranije, vaša udruga organizira 4 festivala, Festival Zrin, Međunarodni orguljaški festival, Ars Organis Iscije i ono što je novo je Like Lika festival koji se tek treba održati. Tako je, jako se svi veselimo. Od 1. do 8. kolovoza smo u Lici. Jako lijepi program, Brinje, Karlobag, Gornji Kosinj. Dakle, mjesto gdje, moram to reći, za 2 godine će biti 550. obljetnica prve tiskare u Hrvatskoj. Zatim smo u Gospiću, u Smoljancu, opet u jednoj predivnoj drvenoj kapeli koja je novo izgrađena, koja je stradala u Domovinskom ratu.
lijepi jako program. Ja mogu, ako imamo vremena, i najaviti cijeli program. To bi bilo stvarno krasno. Dakle, 1.8. smo u Brinju, u Starom gradu Sokolcu, Acoustic Project, sjajan program, crossover glazba za sve ljubitelje glazbe. Dakle, nije samo klasika. 2.8. smo u Karlobagu, u Mediteranskom vrtu kava, Filip Merčep, multimedija, marimba, vibrafon, elektronika, opet za svakog po nešto. 3.8. smo u Gornjem Kosinju, u toj prekrasnoj crkvi Svetog Antuna Padovanskog, gdje smo našli orgulje, povijesne orgulje, koje su još uvijek u funkciji. Tamo će nastupiti trio Serafim, opet sjajan program. 7.8. smo u Smoljancu u kapeli Svetog Ivana Krstitelja sa baroknim ansamblom Early Delight. 8.8. smo u Gospiću, u katedrali. Tamo ćemo imati trio Margareta Klobučar sopran, Dijana Grubešić-Čiković harfa i Alen Kopunović legitim na orguljama. Eto. Evo, ako netko nije uspio upratiti ove podatke, gdje gledatelji mogu dobiti sve informacije? Sve informacije mogu dobiti na našim web stranicama Like Lika. Isto tako, Facebook stranica Like Lika je jako već aktivna. YouTube kanal Like Lika koji ćemo sada postaviti čim završimo festival drvenih kapela, ili idu jedan za drugim festivali. Sve ćemo programe opet streamati, prenositi u život. Tako da, ali svi publiku naravno pozivamo da dođu na otvoreno, pogotovo gdje smo na otvorenom, i da se u što većem broju sastanemo. Biće to lijepe, ugodne večeri u onom najvećoj vrućini u Lici provesti, uz krasnu glazbu i uz predivnu kulturnu baštinu koju tamo imamo. Je, ne sumnjam. Gospođo Badanjak-Pintarić, hvala lijepa na gostovanju. Hvala vama na pozivu.